Od početka ove godine BBR je krenuo s novim konceptom programa zabavno, glazbeno, informativnog i odlučili smo da bi bilo lijepo napraviti još nešto za naše slušatelje uz program svakodnevno koji im nudimo. Jedno zajedničko druženje, feštu koja će potrajati puna 2 dana, cijelovečernju možemo tako reći, 2 dana koncerata od 8 pa do 2 sata iza ponoći, u petak i subotu 15. i 16. studenoga. Dakle, zajedničko jedno druženje, fešta, izvođača, glazbenika koje mi svakodnevno emitiramo u našem programu, naše ekipe Bjelovarsko-bilogorskog radija i naših slušatelja. Dio sredstava s tog koncerta namijenili smo u humanitarne svrhe. Htjeli smo pomoći u suradnji s Bjelovarsko-bilogorskom županijom opremanju 5. osnovne škole u Bjelovaru koja trenutačno nema prilagođene uvjete za djecu u invalidskim kolicima. Naime, problem je doći im do učionica na katu. Taj gusjeničar koji planiramo kupiti bi pomogao u tome. Ja sam rekla malo prije da nas zovu biti svaki dan. Ona su učiteljice rekla ne pretjeruje. Ja sam rekla svaki tjedan me zovite samo malo da plešemo i pjevamo i da nam bude ovako lijepo. Jedna curica je rekla nikad mi ovako nije bilo lijepo u životu. Predivno mi je. Ima li šta ljepše u životu? Kad nekom biti pola sata im daš nekog svog vremena i oni svi u tome uživaju. Ovo su fantastični klinci. Kolonija je sigurno grupa koja se uvijek odazove za ovakvo druženje, ja bih ovo nazvao druženje, jer ovo je idealna prilika i klincima i nama da na neki način proživimo tu situaciju i njihove neke stvari koje nemaju u životu i nedostatke koje sigurno su svjesni i oni i njihovi učitelji, tako da u 5. osnovnoj u Bjelovaru smo uživali kao što uživamo i u Vinkovcima, kao što smo uživali u Karlovcu nedavno, kao što smo uživali u Nazorovoj u Zagrebu, tako da prekrasno je, stvarno iskustvo i nama, a pogotovo i njima. Što se tiče daljnjih planova, BBR Fest će ići dalje. Ovo nam je prvi i nadamo se jako dobrom odazivu naših slušatelja. Evo već sad po nekakvim prvim povratnim informacijama možemo reći da je stvarno velik broj zainteresiranih i da će to stvarno biti jedna fešta u Bjelovaru za pamćenje, kakva još nije viđena, pa i u cijeloj Bjelovarsko-bilogorskoj županiji možemo tako reći. Spomenula bih još uz Bjelovarsko-bilogorsku županiju da su se u cijeli ovaj projekt uključili i mnogi poduzetnici iz područja Bjelovara i naše županije. Podržali su cijeli projekt i evo, ovom prilikom im želimo i na tome zahvaliti.